Dobar večer, poštovani gledatelji u Otvorenom. Oporba je složna u inicijativi za opoziv ministra Darka Horvata. Ministar graditeljstva odgovoran je za nečinjenje i mora otići. Zašto obnova toliko kasni? Hoćemo li ostati bez europskog novca planiranog za obnovu? Naime, 17. lipnja istječe rok za potrošnju više od 5 milijardi kuna iz Fonda solidarnosti Europske unije, a do sad je isplaćeno samo 2,3%. Što se može učiniti u preostalom roku? Je li se moglo izvući više? I tko je odgovoran za sporost u procesu obnove? O svemu tome razgovarat ćemo u večerašnjoj emisiji. Naši su gosti Darko Horvat, ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Dobar večer. Dobar večer. Anka Mrak-Taritaš, predsjednica GLAS-a i saborska zastupnica. Dobar večer. Lijepi pozdrav, dobar večer. Ivan Janković, gradonačelnik Gline. Dobar večer. Dobar večer. Renato Petek, zastupnik u Skupštini grada Zagreba. Dobar večer. Dobar večer. Putem Skype-a Magdalena Komes, gradonačelnica Petrinje. Dobar večer. Dobar večer. Poziv u večerašnje Otvoreno uputili smo i predstavnicima grada Zagreba, ali su odlučili da ipak neće sudjelovati. A uvodni prilog u emisiju pripremila je Nataša Ban. Od tehničkog i financijskog obnova je postala i političko pitanje. Rok za povlačenje sredstava iz Europskog fonda solidarnosti ističe za 5 mjeseci i sve je jasnije da nećemo moći iskoristiti mogućih više od 5 milijardi kuna za obnovu. Iako se više puta spominjalo da će vlada tražiti produljenje roka radi naknadnog potresa u Petrinji, to se produljenje nije ni tražilo. Rok je fiksni, 17. lipnja. Mi nismo tražili produljenje roka, niti se o tome u ovom trenutku razmišlja. Naime, mi smo sada u fazi kada će se značajno ubrzati trošenje, posebno onih sredstava koji se odnose na infrastrukturu, dakle u području obrazovanja, znanosti i obrazovanja, kulturne baštine u širem smislu, tu su i javne zgrade i u području zdravstva. Nakon toga, premijer je ustvrdio da je svim tijelima dan zadatak da ubrzaju proceduru. Imamo jednu javnu raspravu na temelju tehničke korespondencije na razini direktorice jednog od direktorata Europske komisije koji je izašao u javnost i stvorio cijelu ovu situaciju. Ministarstva imaju zadaću, dijalog sa komisijom se nastavlja, uključivo i na najvišoj razini. Rok je bio prekratak, radilo se sporo i na kraju ćemo se osramotiti, konstatirao je predsjednik Milanović. Kažem, sa laganom ogradom, dakle sa laganom odstupnicom, nije bilo moguće uzeti sve. Prekratki rokovi, a na kraju ćemo uzeti premalo. I za to treba neko odgovarati, jer to je naprosto ozbiljna uskrata. Dakle, to je nepružanje pomoći unesrećeniku. U slučaju predstojnika ureda premijera pak postala je problematična brzina obnove. Naime, zbog brze obnove stana u kojem živi u središtu Zagreba i kojim se koristi kao državni dužnosnik, pod kritikom javnosti našao se Zvonimir Frka Petešić. Novinarima je objasnio da su obnovu organizirali drugi suvlasnici zgrade, te da su Državne nekretnine jedan od suvlasnika, pa su za obnovu angažirale podizvođača. Ja sam najmoprimac, nisam vlasnik stana. Nisam se bavio obnovom te zgrade ni jednog stana. Da se Državne nekretnine kao jedan od suvlasnika u toj zgradi nisu uključile u obnovu, oni bi de facto usporile obnovu, cjelovitu obnovu te zgrade gdje su se svi suvlasnici složili da krenu jako brzo i da ne čekaju zakon. Premijer je propitivanja medija o stanu i prebivalištu Frke Petešića na Dugom otoku nazvao još jednom harangom. Nakon sastanka vladajuće koalicije na kojem su na Horvatovu aktivnost ili neaktivnost izrečene kritike, saborski šef vladajućih ističe dvije činjenice. Prvo, da ministar ima podršku vladajuće većine. Drugo, nismo u potpunosti zadovoljni dinamikom, intenzitetom obnove. I zbog toga smo i zadužili ministra da jasno predstavi sve aktivnosti sa jasnim pokazateljima koliko je u proteklom vremenu napravljeno na obnovi kako nakon zagrebačkog potresa, tako i nakon potresa na Banovini. Horvat se zahtjeva oporbe za opoziv ne boji. Oporba na to ima pravo, tako dugo dok postoji povjerenje premijera koji me i pozvao da se bavim ovim poslom, ja ću se njime baviti. Na jučerašnjem aktualnom satu među najčešćim pitanjima bila su ona o obnovi i novcu iz Fonda solidarnosti. Govorili ste o tome kako to neće biti ni izbliza dovoljno, kako će to sve biti potrošeno. 13 mjeseci kasnije
To se nažalost, napominjem nažalost, nije dogodilo. Nisu rokovi sveto pismo, bitno je objasniti komisiji okolnosti, jedan potres, drugi potres, COVID i činjenica da se krenulo uz njihovu privolu u konstrukcijsku obnovu. I zato mislim da ćemo našu argumentaciju i petit dobro objasniti i iskoristiti sredstva. Bivša ministrica graditeljstva i saborska zastupnica Anka Mrak-Taritaš najavila je pokretanje postupka za opoziv odmah nakon nove godine. Oporba je ujedinjena i čvrsta u traženju Horvatove smjene. Kažu da nije učinio ništa u vezi s obnovom nakon potresa, te ne zna kako iskoristiti novac iz europskih fondova. Jedan od onih velikih grijehova je grijeh nečinjenja. E, to je onaj grijeh koji ide na dušu ministra Horvata zato što nije odradio svoj posao. On se je, a da ne budem gruba, pokazao apsolutno nesposoban. Trebamo vidjeti ko su sve to ljudi koji su zaista spremni preuzeti odgovornost braneći ministra Horvata za ne samo trenutne posljedice. Što je možemo kao zagrebačka vlast napravila na prostoru grada Zagreba, pa da bi imali kredit koji bi mogli tražiti ostavku ministra Horvata. Ministar radi, rade svi resori i točka. Oporba u iduća dva dana prikuplja potpise, a nadaju se da će o opozivu ministra Horvata raspravljati najkasnije do kraja veljače. Na našoj stranici na Facebooku HRT Otvoreno večeras vas pitamo kako ubrzati obnovu i spriječiti moguće malverzacije. Kao i uvijek, neke od komentara objavit ćemo pri kraju emisije. Gospođo Mrak-Taritaš, vidjeli smo što je danas bilo u Saboru, okupili ste cijelu oporbu, jeste počeli prikupljati potpise. Pa točno onako kao što sam i najavila, tako smo i krenuli. Najprije morate složiti dokumentaciju, morate dobro i ozbiljno sebe prihvatiti tog posla što smo i napravili. Danas smo imali sastanak oporbe i cjelokupna oporba, bez obzira na svoj svjetonazor, je zaključila da će stati iza te inicijative. Potpise ćemo skupiti idući tjedan i vidjet ćemo dan, dva koliko će trebati, predati zahtjev i u roku 30 dana mora doći u saborsku raspravu. Dakle, postoje rokovi koji jesu i ono nekako ćemo voditi računa da zadnji termin kad rasprava može biti, bude zadnji tjedan u veljači. A može biti prije kada vlada bude spremna. I što će pisati u zahtjevu za opoziv? Pa evo, ministar sjedi preko puta mene i meni je drago da se nalazimo u jednoj misiji, da možemo ovako razgovarati, a ne da se razgovaramo u krug. Dakle, postoji nekoliko elemenata zašto smo se mi odlučili ići za zahtjev za opoziv ministra Horvata. Ministar Horvat je osoba koja je zadužena i koja je zadužena da stvori tu arhitekturu ili konstrukciju cijele obnove. 7 mjeseci je trebalo da se donese zakon. Iza toga je otprilike godinu dana trebalo da se zaključi da taj zakon nije provediv. Prošlo je vrijeme. Još malo pa će biti 2 godine od obnove, od potresa u gradu Zagrebu. Niti jedna jedina nova obiteljska kuća nije započeta sa izgradnjom na području grada Zagreba, a nažalost na području Banije, odnosno Banovine, nisu još sve kuće ni pregledale. Ja inače baratam podacima koje skupim sa web stranice Ministarstva graditeljstva, odnosno fonda ili središnjeg ureda. I to su činjenice. Dakle, ta činjenica nečinjenja su činjenice. Ja razumijem da je posao naporan, razumijem da je težak, razumijem da je kompleksan, ali nešto se moglo napraviti. Pri tom dijelimo posebno temu javnih zgrada, dakle zgrada javne namjene, više stambenih koji su posebna tema, obiteljskih zgrada koji su posebna tema i posebna tema u svemu tome su zaštićene. Ali s nečim se je moglo krenuti. Moglo se je krenuti da se Zagreb i područje oko Zagreba makne, dakle da se maknu ruševine, da se krene s nečim, da obnova jednostavno počne. Ta jedna sustavna obnova vođena od strane države. Država je često kočničar. Ali kad se desi ovakve stvari, ovakva jedna velika elementarna nepogoda, država pri tom treba biti zaista pomoć svojim građanima, a tema javnih zgrada i ovo što je o 5,1 milijardi koje govorimo je posebna tema i poseban dio tog našeg dokumenta. Pri tom ja zaista sad koristim priliku, uplaćeno je krajem prošle godine još otprilike 2,4 milijarde kuna za obnovu zgrada javne namjene na području Banije, odnosno Banovine. Mi u ovom času na našem računu imamo negdje, dakle, zbrojite 5,1 i 2,4, oko 7,5 milijarde kuna. Ne nekih fiktivnih
fiktivnih, nekih novaca tamo novac negdje, koji je na računu. Nego novac koji je na računu. Mm-hmm. I još jednu samo rečenicu, u tom kontekstu, to je poseban fond koji je namijenjen za elementarne nepogode. Nema ni jedne države koja je članica Europske unije koja to nije potrošila negdje između 85 i 90%. Ministar, kako odgovarate na ove prozivke od strane oporbe? Koliko smo vidjeli iz uvodnog priloga, imate podršku premijera, kolega u klubu, ali većine u parlamentu. Pa gledajte, u ovom trenutku i ne samo u ovom trenutku, što drugo oporbi može preostati? Ima praktično dvije mogućnosti. Jedna, da nastavi sa ovakvim jalovim zahtjevima za opoziv, i druga, da se konstruktivno uključi i da predlaže. Ova oporba, fragmentirana, takva kakva je, jedino se 4, odnosno 5 puta uspjela složiti samo isključivo oko zahtjeva za smjenu ili razrješenje ministara bez bilo kakvog konstruktivnog prijedloga. Moram vas upozoriti, u uvodnom prilogu budite oprezni. Mm-hmm. To je jedan prijateljski savjet. Dobro. Dakle, ovih 2,3 s današnjim danom je već skoro 10. Mm-hmm. Dakle, kad govorimo o pristizanju zahtjeva za nadoknadu sredstava, njihovoj obradi, iz dana u dan dinamika je sve veća, sad smo negdje na 404 milijuna. I svaki tjedan ili svaka dva tjedna ta brojka će biti sve veća i veća. I veselim se i radujem ovoj raspravi koja će se dogoditi u Hrvatskom saboru da bih konačno mogao ili dobio priliku iznijeti konkretne brojke. A one su sad već polako milijarde i sva ova polemika koju mi danas vodimo. A žao mi je što se u polemiku na jedan čudan način uključuje jedan dio struke, jer taj dio struke je svjestan, pozvali smo ga u pomoć, točno prati i zna dinamiku kojom se stvari pripremaju, točno zna dinamiku i volumen projekata koji su u izradi projektne dokumentacije, u fazi provedbe postupaka javne nabave, i prije ili poslije i ta brojka će doći na svjetlo dana, koliko god nju mi sporimo. Dakle, negdje oko 999 milijuna kuna do sada utrošenog novca na Banovini, negdje oko 450 milijuna kuna utrošenog novca ovdje na prostoru grada Zagreba. Ja bih rekao, može biti puno razloga, ali definirati razlog nečinjenjem kada imate formirani sustav, kada ste donijeli sve zakonske i podzakonske akte, kada ste napravili arhitekturu po strogim pravilima Europske komisije, napravili alokaciju sredstava, zadužili provedbena tijela i dali im taj konkretni novac, onda puno toga da, ali nečinjenje možda malo i smiješno. Sad ste rekli da se puno toga događa ovih dana, da se ubrzava. Je li to nakon što je i premijer rekao, odnosno poslao poruku da se cijeli taj proces mora dinamizirati? Pa ne samo premijer. Dakle, želja premijera, želja svih čelnih ljudi, provedbenih tijela, to su resorni ministri, to je gradonačelnik grada Zagreba, to su župani Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije, siguran sam da imaju istu želju. Što je prije moguće ugovoriti konkretne radove, utrošiti predmetna sredstva koja su na razini 6% onih koje nam trebaju da bismo napravili ne samo konstrukcijsku, nego u jednom velikom dijelu i cjelovitu obnovu, siguran sam da ćemo, nakon što utrošimo ova sredstva koja smo pribavili, i ova retorika da nam je netko nešto dao, da je nešto prenapuhano, da smo dobili nešto što nismo zaslužili, pa čudno da nitko do sada nije pitao struku, stručnjake Svjetske banke, stručnjake koji nisu samo bili ovdje s područja Republike Hrvatske, Građevinski fakultet i ne druge fakultete, koliko je vremena trebalo da bismo napravili kvalitetnu procjenu, da bismo udovoljili svim metodološkim činjenicama u dala metodologiji koja ili kojom smo se koristili kada smo to procjenjivali, i koliko je, usudit ću se reći, i vremena i muke tim ljudima trebalo da bismo aplikaciju koju smo poslali prema Briselu u stvari oplemenili sa 100% iznosa koji smo tražili. Uh-huh. Dakle, niti jedna stavka iz predmetne procjene nije anulirana i dobili smo maksimalno sredstava koliko se moglo dobiti. Gospodine Petek, evo, rekao sam uvodno, nažalost, nema nikog iz grada Zagreba, ali vi ste stranka koja podržava Možemo. Pokreće li se nešto što se tiče obnove u Zagrebu? Da, grad Zagreb je učinio, čini mi se, dosta, pogotovo u odnosu i na druge gradove i ostala mjesta koja su pogođena potresom. Moram samo se kratko osvrnuti na ministra. Žao mi je što on opet večeras ovdje došao braniti ono što je neobranjivo. Naprosto, kako je danas rekao premijer Plenković, game over.
Očekivao sam da će jedan odgovoran čovjek neće čekati još mjesec dana do rasprave u Saboru, da sad priprema nešto kako bi obranio sve ono što je radio, a možemo pogledati, evo ministre, 5000 ljudi u kontejnerima, 1000 ljudi u sobama, u raznim vrstama smještaja, pogledajte njih u oči, ispričajte se za ono što niste uspjeli učiniti i jednostavno prepustite nekom sposobnijem ovaj jedan kompleksan postupak koji je potrebno provesti. Naravno da će se povećati ta sredstva koja će se utrošiti, koja će se povući i potrošiti. Ali, ministre, vi ste prošli tjedan još govorili da će se povući sva sredstva. To bi značilo trošiti 1 milijardu kuna mjesečno. Ako ostanemo kod ovog datuma koji je sada. Što se grada Zagreba tiče, rekao bih rečenicu za staru administraciju. Dakle, započeta je komunikacija sa fondom, sa ministarstvom i obnova pogotovo onih objekata u okviru odgojno-obrazovnog sustava. Također, dodijeljena su neka hitna sredstva, nekoliko miliona kuna u bivšoj administraciji za građane koji su aplicirali i dobili do 50.000 kuna maksimalan je bio iznos. Što se tiče nove gradske uprave, ona je pokrenula i otvorila brzu komunikaciju sa fondom i s ministarstvom. Znamo da je 20 stručnjaka, inženjera i ostalih stručnjaka u ministarstvu i u fondu koji su do sad radili u gradu Zagrebu. Grad je dodijelio dodatna sredstva svima onima koji imaju potrebu za neku hitnu intervenciju. To je ukupno 70 milijuna kuna direktno iz proračuna. Priprema se dokumentacija i sve je spremno što se proračuna tiče, gdje je SDP, dakle, kao partner. Zajedno smo donijeli proračun i prema onim projekcijama fonda 160 milijuna kuna je spremno za trošenje kada obnova krene. Bit će spremne lokacije za odlaganje građevinskog materijala i sve ostalo ide svojim tijekom. Sljedeći tjedan će biti otvorena prva škola na Kaptolu, na Gornjem gradu, koja je cjelovito obnovljena. Nakon potresa, evo, to će biti nešto što se vidi, dakle, da se radilo i počelo, spominjem, i u bivšoj administraciji, a i sada. Dakle, komunikacija sa građanima, 5000 ljudi je kontaktirano, pomogla im je gradska uprava da apliciraju za sredstva na fondu. Tako da smatram da je grad učinio puno u odnosu na svoje mogućnosti koje postoje, jer naravno većina onog što je zapelo znamo iz statistike, a zahtjevi koji su dolazili su zapeli u ministarstvu kod gospodina Horvata i sve ono što ćemo pamtiti je bilo nekakvo prepucavanje i natezanje između njega i gospodina Vanđelića. Nažalost, po građane. Gospodine Jankoviću, kakva je situacija na terenu, na Banovini, u Glini konkretno? Jesu li stanovnici izgubili nadu ili su optimisti? Situacija u Glini godinu dana, evo, nakon potresa, pa evo vezano i za ove silne i puste milijarde o kojima govorimo, ljude više to uopće ne zanima. Ljude zanima kad će se preseliti iz kontejnera u svoj dom. Ali nadovezao bih se na ovih 5 milijardi i smjenu ministra ili ne smjenu ministra, kako god se to okrene, s obzirom na oporbu i vlast. Mi u jedinicama lokalne samouprave, to nisu naše bitke, to su stvari visoke politike u koje mi ne možemo ulaziti, ali možemo ulaziti u sljedeće. Krajem prošle godine, zapravo krajem 12. mjeseca, sjelo je, dakle, preko 2 milijarde kuna za potres koji se dogodio na administrativnoj granici između Petrinje i Gline. Ovih 5 milijardi veže se za zagrebački potres. Ja samo želim istaknuti nadu i želju i apel da, poučeni iskustvom zagrebačkog potresa, primjenimo ta saznanja koja imamo i iskoristimo ove 2,4 milijarde kuna na području Gline, Petrinje i Siska. Stožer je bio, čini mi se, 12.1. po pitanju iskorištenja i provedbenih tijela za područje Banovine. Evo, ja mogu reći da je grad Glina, s obzirom na skučenost svog djelovanja i odgovornosti u cijeloj obnovi, budući da smo svedeni na svoje javne zgrade u zaštiti kulture i na infrastrukturu, mi smo već sljedećeg dana, 13.1. predali 7 zahtjeva za naše zgrade u vrijednosti 31 milijardu kuna. Trenutno ćemo priprema se za infrastrukturu i nadam se da ovo iskustvo iz 5 milijardi zagrebačkih, da se tako izrazim, će dovesti do toga da nam ne bude falio jedan papir, drugi papir, treći, da neće biti procedure, nego će to biti tečno i da će te odluke biti što prije da mi možemo krenuti u obnovu. Nadovezao bih se na drugu stvar, a to je obnova obiteljskih kuća, što je zapravo goruća tema na području Banovine, jer ne znam koliko smo svjesni i javnost koliko je svjesna da se to financira isključivo iz državnog proračuna. Dakle, ovo je novac iz Fonda solidarnosti samo za javne potrebe.
taj dio koji se financira iz državnog proračuna i država koja vodi obnovu, sad smo došli do trenutka gdje imamo 30 kuća koje trebamo izgraditi i u finalu toga provedbe upućeno je i javno i zapravo i pismenim dopisima prema jedinicama lokalne samouprave da mi budemo ti koji određujemo kriterije i prioritete. Ja želim sad ovdje javno reći i javnosti i svojim sugrađanima da mi to nismo u stanju iz razloga što mi nismo ni prikupljali zahtjev. Mi nemamo evidenciju, mi nemamo na temelju čega donijeti te kriterije. S druge strane, 30 objekata, dakle recimo 10 u Glini gdje ima potrebe možda 800 do 1000 objekata izgraditi, ja moram reći da ja svaki dan prođem kroz svoj grad, živim u svom gradu, odem na kavu u Glinskom korzu, na Glinski korzu, bez obzira koliko je porušen grad, najljepši korzo na svijetu, ali morate biti svjesni da smo mi među ljudima i da mi ne možemo definirati kojih 10 ljudi će biti tih prvih. Dakle, država je prikupljala zahtjeve, sjećamo se 3. mjeseca i onih mobilnih timova po selima i država treba preuzeti tu odgovornost. Na kraju krajeva zakonsku odgovornost ima. Ako smijem biti do kraja iskren, ne bojim se ja za Zagreb. Mm-hmm. Bojim se za Petrinju, Glinu, bojim se za Novo Selo, Prekopu i Ravno Rašće. I sve ostale 65, 6, 7 naselja u sastavu grada Gline. Gospođo Komes, bojite li se vi za Petrinju? Evo, ja bih se samo kratko osvrnula na razdoblje neposredno nakon potresa gdje se u Petrinju kao epicentar slila zaista silina i ljudstva i mehanizacije, dakle volontera, donatora, interventnih službi. Da nije bilo tog mnoštva u Petrinji, da se nije osjetilo zajedništvo u tim trenucima, uvjerena sam da bi raseljavanje iz Petrinje bilo još brojnije. Međutim, Petrinjci su odlučili ostati u Petrinji i ja to zaista svakodnevno osjetim, tu ljubav prema Petrinji, a to možemo vidjeti iz rezultata ovog popisa stanovništva koje pokazuje recimo da imamo otprilike jednak broj stanovnika nekim drugim gradovima koji imaju puno bogatije sadržaje i koji su puno razvijeniji od Petrinje, govorimo o periodu od prije potresa, mm-hmm. što se tiče razvijenosti, odnosno ulaganja. Tako da, mislim, sad teško je odgovoriti na to pitanje da bojimo li se. Mislim da je vrijeme da sve razmirice stavimo na stranu i da vratimo ono zajedništvo nakon potresa i da svi na svojim pozicijama odradimo svoj maksimum i da kažem, pokažemo opet ono zajedništvo, a sve u interesu građana koji žele povratak iz kontejnera ili iz drugih gradova u svoje kuće u Petrinji konkretno, kada govorimo o Petrinji. Gospođo Komes, početkom godine istekla je odluka o ukidanju prireza na potresom pogođenom području. Dakle, to se sada vraća. Je li se to moglo, s obzirom da su ljudi i dalje, kažete, u kontejnerima, čekaju povratak u svoje domove, je li se to moglo prolongirati? Jeste li možda tražili pomoć države da uskoči? Dakle, obustava plaćanja prireza porezu na dohodak donesena je od strane gradskog vijeća početkom prošle godine, dakle nakon potresa, kako bi se građanima olakšali ti teški trenuci. Osim tog poreza koji se nije plaćao cijelu godinu i pola godine se nije plaćala ni komunalna naknada, odvoz smeća, voda, vrtići, dakle sve je bilo besplatno za građane Petrinje. Međutim, to je besplatno za građane, ali te troškove je neko naravno morao platiti. Tako je zapravo na sam grad Petrinju pala većina tog troška i odgovoran gradonačelnik ili gradonačelnica jednostavno mora posegnuti za takvim nepopularnim mjerama, odnosno jednostavno je odluka o obustavi plaćanja prestala biti na snazi i taj prirez se nastavlja naplaćivati. Da. Taj prirez nije jako velik, a u gradskom proračunu svaka kuna puno znači u ovoj krizi s obzirom na brojne dugove koji su nam ostavljeni, a i brojne troškove koje smo imali u samoj katastrofi. Recimo, taj prirez ne plaćaju niti umirovljenici, ni roditelji sa više djece, naročito sa manjim prihodima, plaćama, tako da ajmo to reći tako da evo, stanovnici Petrinje koji imaju malo veće plaće
pružaju solidarnost građanima slabijeg imovnog stanja i omogućuju barem djelomično punjenje tog našeg proračuna grada Petrinje. Ministar, jel mogla možda... Evo, samo bih se htjela osvrnuti na to da smo, iako se sad nastavlja plaćati prirez, odnosno opet građani plaćaju prirez, krajem prošle godine smo za ovu 2022. godinu donijeli odluku na prijedlog gradonačelnice MNL. Gradsko vijeće je donijelo odluku o smanjenju komunalne naknade koja je zaista bila velika u Petrinji za oko 20%. Tako da evo, s jedne strane zaista smanjujemo sve što možemo, imamo naknade za novorođenčad, poticaje za poduzetnike, za zapošljavanje. Dobro. Međutim, evo, odgovornost nalaže da ipak gradski proračun mora imati nekakve prihode. Od nekud novac mora pristati. Misli li možda država možda uskočiti? Naravno. Naravno, država je uskočila već nekoliko puta. Ja govorim sad konkretno o Petrinji. Od Centra novog života koji nam je svima zadavao glavobolje kako dovršiti taj projekt koji život znači u Petrinji, naročito za poduzetnike, a onda i za sve ostale, za ostanak ljudi u Petrinji, gdje je država uskočila sa 30 milijuna kuna koji nisu bili predviđeni u proračunima pojedinih ministarstava, nakon toga zajam koji nam je malo pomogao likvidnost i sada evo opet sam u razgovorima, dogovorima s vladom koja je obećala pomoć. Što se tiče, hvala. PDV-a zbog kojeg ne možemo, evo imamo tu PDV-a, porezni smo dužnici i ne možemo dobiti potvrdu i zbog toga se ne možemo prijavljivati ni na Fond solidarnosti, ni na ostale pozive i vlada je obećala uskočiti pomoć. Dobro, hvala vam za sada. Je li mogla uskočiti možda oko prireza vlada? Dakle, 3 dana nakon što se potres dogodio. 3. dan, 120 milijuna kuna proračunskog novca na računu županije uz jednu odluku na koji način će se taj novac raspodijeliti županiji, gradovima i općinama. Nakon toga 400 milijuna kuna beskamatnih kredita, odnosno zajma. Nakon toga sredstva Fonda solidarnosti gdje smo 30.12. dobili uplatu na proračunske stavke Ministarstva financija, 5.1. već raspisali natječaje i s današnjim danom kolega Celjak kao župan zajedno sa gradovima i sa općinama u aplikacijama na raspisane natječaje 560 milijuna kuna prihvatljivog troška glede financiranja, odnosno povrata onog novca koji je do sada već utrošen. S druge strane, dakle, promptno nakon uplaćenog novca formiran sustav, opet Ministarstvo prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine kao koordinacijsko tijelo, provedbena tijela resorna ministarstva i uvjeti natječaja u kojima opravdani ili poželjni prijavitelji mogu refundirati sav onaj trošak koji su do sada već imali i ući u proces projektiranja onoga što se želi obnoviti. Ista je logika i kod Zagreba. Dakle, zatraženo 3,5 milijarde, odobreno kroz alokacije 1,3 milijarde. I moje osnovno pitanje, što vas danas priječi da vam efikasnost u realizaciji ta tri natječaja nije na razini 85, nego vam je na razini 5 ili 7%? Dobro, hoćete odgovoriti vi, gospodine Petek, ili? Okay. Pa ne znam. Ili će replicirati, ali imam jedno pitanje. Dobro. Ja bih malo da se mi vratimo sadržaju ne formi. 2 godine je prošlo, još malo od potresa u gradu Zagrebu. Godinu dana je prošlo od petrinjskog potresa i mi još uvijek govorimo o formi, govorimo o zakonu, govorimo o zakonodavnim okvirima, mi još uvijek ne govorimo o sadržaju. Kad će? Ja tu neću se uopće više vezati u zgrade javne namjene, oni idu svojom pričom i ja bih voljela da nijednu kunu ne vratimo, nego da svaku kunu potrošimo. Ja bih to voljela. Ali kad će početi prva obiteljska kuća? Koja će to biti? Gdje će biti? Pod kojim uvjetima? Koji rokovi će biti? Kad će se dešava? Dakle, nakon godinu dana od potresa na području Banije i Banovine, na 2 godine od Zagreba, mi to, ministre, još uvijek ne znamo. Ja se strašno veselim toj raspravi jer bih htjela dobiti odgovore i ono što bih htjela da građani dobiju odgovore na ta pitanja. Pa ne idemo mi u raspravu da vi meni odgovarate. U raspravu idemo da vi građanima kažete kad oni nešto mogu očekivati. Ministre, pogledajte svoje tablice na stranici svog ministarstva.
Ovim dinamikom, ako će se rješavati zahtjevi, oni zahtjevi koji su predani u gradu Zagrebu, treba 6 godina da se riješe. Zahtjevi koji su predani na području Banije i Banovine, 12. A kad bi svi koji su, za koje kuće je evidentirano šteta, predali zahtjeve i rješavali zahtjeve za području Banije, ono Banovine, treba vam 206 godina. Ali ajmo se vratiti do stvarnosti. Građevinska operativa u Hrvatskoj je 2019. ugovorila posla i napravila posao za 20 milijardi kuna. Od toga je 50% zgradarstvo, 50% sve ostalo. Dakle, na zgradarstvo otpada 10 milijardi kuna. Od toga, otprilike 50% su nove zgrade, 50% su rekonstrukcije. Dakle, negdje je radnika bilo 46 tisuća radnika je to radilo. Dakle, da li ste vi razgovarali, da li vi znate koliko je u ovoj državi spremno na razini godinu dana se napraviti obiteljski kuća? 500, 1000, 1500, koliko ih treba, koje su dinamike? Dakle, da bi mi potrošili 5 milijardi kuna, mi bi trebali imati radova, trebali bi imati radnika koji to rade, 10.000 radnika. Dakle, možda vi negdje vidite, možda negdje imaginarno postoje ti radnici, možda se ti radovi dešavaju, ali ono što ja svojim naočalama, što vjerovatno i ljudi na području Banije i Banovini ne vide. Mi već 2 godine slušamo o procedurama, već godinu, dakle 2 godine Zagreb, godinu dana. Kad ćete početi? Kad će krenuti? Čula sam da će krenuti 15. siječnja. Onda sam čula da dosta veliku novost, da se u zimi ne može raditi. To je dosta velika novost, pa će se krenuti. Dakle, to je odgovor koji trebate dati. Mene zaista jako veseli ta rasprava, jer ne zato da vi meni odgovorite, pa vi meni možete odgovoriti ovako ili onako, nego da poruku koju trebate pružiti građanima. Ministre građani Kače. Nisu krumpiri. Ne možete ih prebacivati iz kontejnera u kontejner. To su ljudi sa svojim sudbinama. Ja sam pred 3 tjedna sjedio u ovoj stolici, razgovarao na istu temu. Doduše, voditelj je bio drugi, ali, pitanje je bilo isto. Kad će prvi ugovori i kad će tih prvih 30 obiteljskih kuća? 17.1. su potpisani ugovori. Ja sam tada rekao, do kraja prvog mjeseca uvodimo građevinsku operativu na prvih 30 gradilišta. Jesam li lagao? Ali ministre, vaša matematika, gradonačelniku, vaša matematika kad me on pita, onda ću i odgovoriti. Ali sad probam odgovoriti vama. Možete, apsolutno. Ova vaša matematika koju ste malo prije izrekli, vam je matematika nekoga ko stvarno ne zna. I nije na vama, niste vi u ovom trenutku resorni ministar, niti ministrica da to znate. Moja vam je matematika potpuno drugačija. 6111 zahtjeva. Kada se dinamikom mjesečnog generiranja odluka, koja je sada negdje oko 700 ili 800 odluka u mjesec dana, a nakon 10. mjeseca prošle godine i rekonstrukcije zakona, ona je svaki mjesec sve veća i veća, dakle mi ćemo u sljedećih 6 mjeseci, kao što sam i obećao, riješiti sve zagrebačke zahtjeve i generirati odluke i dati pravo. Srušeno je ili se ruši 45 objekata. Ista odluka kojom se daje pravo na uklanjanje tog objekta daje se nekome ko na to ima pravo i pravo na izgradnju zamjenske obiteljske kuće. I sad gledajte činjenicu. Vi ste arhitektica, vi ćete me jako dobro razumjeti jer govorim rječnikom dekana arhitektonskog fakulteta. Nije ista situacija Zagreb i zagrebačka okolica i Banovina. Tamo su tipska rješenja poželjna i kolege iz arhitektonskog fakulteta su nam pomogli ili će nam pomoći da do njih dođemo. Biće katalog i ljudi koji na to imaju pravo moći će odabrati. Ovdje u Zagrebu ta ista struka, ta isti fakultet i ta ista komora su napisali i potpisali. Nema tipskih rješenja zbog konfiguracije terena, zbog karaktera katastarskih čestica. I svaka će obiteljska kuća biti modificirani projekt. Idemo u projektiranje kuće po kuću. Koliko će to trebati? U ovom trenutku je teško reći i neću se dati uvuć u jedno takvo lakomisleno obećanje. Dakle, ali ono što je činjenica da se krenulo, krenulo se. Idemo dakle, kratko, gospođa Mrak-Taritaš. Dakle, ako me pitate kako se operira slijepo crijevo, ja na to ne mogu odgovoriti i u to se neću petljati. Ali kako se bavi obnovom, o tome nešto znam. I nešto ću se petljati. Jako puno riječi
Mogu do kraja. Ne nam samo pomagati onim iskustvom koje ste imali kao ministrica. Kada vi napravite u 13 mjeseci... Kad mi dođemo do brojki koje ste vi u tom trenutku pokoristili, onda će netko od nas sigurno otići sa tog ministarskog mjesta. I da ja danas ugovaram obnovu po kvadratu za 1870 eura, onda bi da stvarno otišao s ovog mjesta i rekao bih ne znam. Ministre, prosječna cijena ugovorenog objekta, novogradnje, ovih 30 objekata je 870 eura plus PDV. Dakle, je li to loše ili je to dobro? Ajmo, ministre, pa neka hrvatska javnost prosudi sama. Ajmo, ministre, govoriti o sadržajnoj formi. Postoji nešto u politici što se svi jako volimo nabacivati s blatom. Ministre, kad vi napravite 288 novih obiteljskih kuća i rekonstruirate 800 sljedećih obiteljskih kuća, onda možemo doći tu, sjesti i razgovarati. Ja sam u političkom svijetu, dopustite da kažem, vidjela svašta. Vi imate papire u ministarstvu i možete vidjeti da je prosječna cijena jedne zidane obiteljske kuće koja je bila rađena na području Cvelferije bila 370 tisuća kuna bez PDV-a po jednoj obiteljskoj kući. A cijena ovih 30 o kojim vi govorite je 550 tisuća kuna. Riječ je o tipskim montažnim kućama kojih je vijek trajanja 50 godina. Pa možda je 370 tisuća kuna po kući, više od 550, dopustite da kažem do kraja, više od 550 tisuća kuna po jednoj kući. A ministre, kad iskoristite ovih 5 milijardi, ja ću biti prva ta koja će reći bravo, napravili ste. Ministre, kad napravite prvih 100 obiteljskih kuća, doći ćemo tu, razgovarati i vidjeti javnosti, i onda uspoređivati jedno i drugo. Ne javnosti pričat laži. Ministre, niti jedna obiteljska kuća, ne smije biti izgrađena od ovih 5,1 milijardu. I to je činjenica. Mi ne pričam. Pa govorite mi sad o 5 milijardi kojima ćemo graditi obiteljske kuće. Ne, ja vam govorim o 5 milijardi kojim ćete obnoviti zgrade javne namjene. Govorim o javnom natječaju koji je završen za 30 tipskih kuća, gdje je jedna tipska kuća, otprilike 550 tisuća kuna je jedna tipska kuća, točno se podijelite. Dobro. A riječ je o kućama koje su montažni, koji je vijek trajanja 50 godina. A kuće koje smo mi gradili na Cvelferiji, to isto ministarstvo i to isto isti ljudi, otprilike 350 tisuća kuna. Je kvadratni metar prosječno 1870 eura. Ministre, uz to jednostavno što danas ta ista obiteljska kuća vrijedi upola manje. To što vi govorite nije istina. To vam nisu želje i brojke imaginarne. To je ono što piše na papirima koje ste ostavili na ministarstvu. Dobro. Dakle, ja se neću nabacivati blatom, ali ministre, kad napravite prvih 100 kuća, onda ćemo usporediti 100 kuća i vrijednost kuća koje su napravljene na području Cvelferije i ovih 100 kuća i koliko tu vrijedi, kakvi jesu i ono, kraj. U ono što sam sigurno, da ćemo se naći ovdje u 6. mjesecu i da će tih prvih 100 kuća na Banovini biti izgrađeno. Neće biti. Gospod Betek, neće vi ste se htjeli javiti, ali molim vas samo kratke replike jer... Naravno. Evo, ministar je počeo govoriti o nekim podacima o kojima ja naravno nemam informacije jer ne sudjelujem u izvršnoj vlasti. SDP ne informiraju vas. Niti na sastancima s ministrom. Dobro. Koliko ja znam, on je zadovoljan načinom kako je nova gradska vlast se uhvatila sa tim problemom i asistira i priprema sve ono što je potrebno sa gradske razine. Jeste li zadovoljni? Ja ne vidim, što se tiče grada Zagreba, da, ali naravno mi očekujemo od ministra koji bi trebao znati posao odraditi, predložiti jedan zakon koji je efikasan, koji je funkcionalan, a to je ono što građani danas ne mogu vidjeti. Ja nisam stručnjak, naravno, za ovo područje, ali sam išao razgovarati s onima koji jesu. Oni su mi objasnili postupke, projektiranja i svega ono što ste vi govorili danas, ali to ljude zapravo trenutno ne zanima. Njih zanimaju konkretni rezultati. Ako ste vi dirigent ovog jednog kompleksnog procesa, onda ovdje ne da nema dobre glazbe, nego naprosto glazbu ne proizvodite. Naprosto su ovo što ste postavili nije funkcionalno i izgleda prema svemu da novac što se grada Zagreba tiče neće biti povučen i to neće biti u značajnijem iznosu. Nadam se da će se sve ono loše što smo naučili na gradu Zagrebu popraviti na području Banije jer tamo postoji malo dulji rok
Pa evo, nešto možda drugačije. Rok je isti, samo su kasnije novci uplaćeni. Pa zbog uplate novca kada se počinje mjeriti 18 mjeseci. Ali, dakle, ono što je najbitnije da vi uspijete, ako ostanete stvarno ministar i dalje, jer to je na korist svim građanima, i u gradu Zagrebu i svuda. Ali ja, evo, vi ste govorili, ministri razni rade poslove, pomažu vam u svemu tome. Ja ne vidim obnovu državne imovine u gradu Zagrebu. Ja znam za onaj dio koji priprema grad Zagreb za svoju imovinu. Na području kulture, odgoja, obrazovanja i neke infrastrukture. Ali državne imovine se također ne obnavlja. Šta je s time? Svi smo očekivali da će premijer Plenković s ministrom hodati i reći, evo, grad Zagreb je nesposoban, ali mi kao država možemo u gradu Zagrebu pokazati kako brže obnoviti državnu imovinu. Gospodine Janković, vidjeli ste sada ovu raspravu između oporbe i vlasti. To ono što ste rekli, sve se događa u vrhu vlasti. Jeste li vi onda optimist? Očekujete li da će to sve ići brže? Vidio sam ovu raspravu ili prepirku, kako da to nazovem. Stavit će se to u Saboru. Zato sam rekao da to nije moja bitka. Meni je jedino žao, zapravo bilo je prilika možda da se i vlast i oporba digne na noge tamo u 6. mjesecu, ne da se ide na ljetni raspust i da sa zakonom idemo u jesen pa sa izvedbom u zimu. I opet sad ispočetka. Tako da mislim da grad Glina, evo, mogu konkretno reći, apliciramo na sve natječaje koji su u tijeku. Nije nam jedan promakao. Očekujemo što prije da krenu i natječaj iz Nacionalnog plana otpornosti i oporavka, da krenemo oporavljati gospodarstvo, da privlačimo gospodarstvo, jer to je ono što će oživjeti naš kraj. A sve ovo ostalo, mislim da će jedino rezultati zaustaviti sve ovakve rasprave. Kao što sam rekao, grad je skučen u svom djelovanju. To što možemo, to odrađujemo. Obnova je pitanje države. I vrijeme je zapravo da država državnički odradi taj posao, da krenemo u realnu obnovu i obnovu života u Glini, u Petrinji, u svim okolnim selima. Da vidimo što naši gledatelji pišu, kako ubrzati obnovu i spriječiti moguće malverzacije. Zdenka Bilić, dati građanima iznos i procjenu oštećenja nekretnina i da sami traži izvođače rada umjesto da se država uključi u obnovu. Tomo Ugljarević, jedno pitanje za goste u studiju. Koliko je novca pristiglo iz različitih donacija od potresa u Zagrebu do današnjeg dana? Zašto hrvatska javnost o tome nije izvješćena? Sve što se zna je koliko je novca iz fondova namijenjeno, a jako puno je stiglo novca iz donacija iz cijelog svijeta. Zašto se to skriva? Predrag Lučić, ostali smo bez novca iz Europske unije jer političari na vlasti ne mogu tu muljati i puniti svoje džepove jer se moraju trošiti namjenski. To samo pokazuje da ih nije ni briga za one stradale koji će godinama biti u kontejnerima. Mario Horvat, nikako dati institucijama Europske unije da nam vode obnovu jer su sigurno i one znale da vlada neće uspjeti. Prekompliciran smo mi sustav. Trubi se to po svim emisijama kao i vašim zadnjih 20 godina. Još jedan, Javor Lauc, obnova je trebala biti gotova u obimu od 60% na Banovini, nešto manjem u Zagrebu. Novac iz Europske unije neće se uspjeti povući. Nevjerojatna je ta neodgovornost, neučinkovitost, nonšalantnost. Za ovu vladu ovo bi trebao biti kraj. Što je sa ovim donacijama? Ali imate taj podatak? Dakle, donacija je u ovom trenutku negdje oko 130 milijuna kuna. Veći dio tih donacija s računa koji je otvorilo Ministarstvo financija distribuiran je na račun Središnjeg državnog ureda i u potpunosti namjenski se troši u sustavu obnove. Dakle, i Središnji državni ured i mi kao koordinacijsko tijelo sve ove informacije do u lipu imamo. One se mogu vidjeti na našoj web stranici, a vrlo skoro imat ćemo jedno sveobuhvatno financijsko izvješće potresa Petrinjskog i Zagrebačkog i vidjet ćemo točne izvore financiranja, točnu namjenu trošenja onoga što u ovom trenutku je utrošeno i ono što se iz pojedinog izvora za obnovu može. Kratko, hoćemo li ostati bez europskog novca? Nećemo. Nećemo. I ovi ljudi koji su danas u kontejnerima neće godinama ostati u kontejneru, jer 6600 onih koji su u kontejneru bili smo vratili u njihove domove. Njih je u ovom trenutku nešto malo više od 5000 i oni su prvi prioritet u zbrinjavanju. Idemo na brzinske završne riječi. Prvo, gospođa Komes u Petrinji u jednoj rečenici. Ne mogu u jednoj rečenici, molim vas, evo dajte mi, ja nisam sad imala priliku. Gotovi smo, zato vas molim, samo kraće.
Evo, apeliram na pozitivu, molim vas, ljudima je dosta negativnosti, prepirki, ajmo u izgradnju. U Petrinji su građani pokazali nezadovoljstvo, obnova nije krenula punim mahom, nekonstrukcijska je, ajmo sada glave u hrpu. Idemo odrediti jasne kriterije, evo, ministar je sad rekao da će to biti ljudi u kontejnerima, prvi da će se za njih obnavljati kuće, ajmo odrediti kriterije zajedno i vratiti ljude u njihove kuće. Ali pozitivnim tonovima, molim vas, ljudima je dosta negativno. Hvala. Rečenica, gospođo Mrak-Taritaš. Ono što ja želim da zaista obnova krene. Želim da se to prihvati osoba koja je to spremna odraditi. A nažalost, ministar Horvat se pokazao da nije dorastao tom zadatku. Zaista želim da potrošimo 5 milijardi do zadnje kune i želim da se ljudi dobiju nadu, da se počne sa izgradnjom kuća i da se počne useljavati ta kuća. Ako nastavi ministar ovako kako je, nažalost toga biti neće. Gospodine Petek. Skoro sve stranke su dale povjerenje ministru i vladi HDZ-a kad je predložila zakon. Sada se dokazalo da je to bilo krivo, obmana je zapravo završila kao obnova i jedina nada je da večeras ministar ode i da dođe netko sposoban tko će pokrenuti proces. Gospodin Janković. Ja jesam optimist, vjerujte, ljude uopće više ne zanimaju ovakve rasprave i prepirke, a tko god sutra bude ministar, ja ću s njim surađivati za dobrobit grada Gline i građana grada Gline. Ostavci ne razmišljate? U ovom trenutku ne. Dakle, faza pripreme, faza projektiranja je iza nas. Pokrenuti su postupci javne nabave. Na Banovini u ovom trenutku preko 400 milijuna kuna radova u procesu javne nabave, nešto malo manje na prostoru grada Zagreba. Onom dinamikom kojom ćemo ugovarati konkretne radove, tom će dinamikom i građani vidjeti proces obnove. Hvala vam svima na dolasku u večerašnje Otvoreno. Hvala vam što ste se sučeli. Inicijatorica opoziva i ministar. Drago mi je da je ministar tu i drago mi je da smo mogli i drago mi je da ćemo moći raspravljati u Saboru. A i vidjeli smo onih par minuta kako će izgledati. 12 sati. I do jutra ako i treba. I u to budite sigurni bez obzira na ovih nekoliko rečenica koje sam shvatio malo neozbiljno od kolege Peteka. Dakle, doći ću u Sabor i bit će rasprava. Dapače, vrlo rado, ja idemo raspraviti sve i onih 200 godina koliko treba da se riješe zahtjevi i zašto niste počeli. Hvala vam još jedan put. Hvala i vama, naravno, poštovani gledatelji, što ste bili uz Otvoreno. Ostanite uz Prvi program, pogledajte Treći dnevnik za nekoliko minuta. Otvoreno je opet s vama u ponedjeljak. Doviđenja.